Evo, hvala vama što ste došli, čestitke svima koji su do sada sudjelovali u realizaciji ovog projekta u kojemu smo u nekih 9 mjeseci utemeljili stranku, ostvarili 16 saborskih mandata i u nekih 90, možda 100 dana utemeljili 150 temeljnih ogranaka i 21 podružnicu. Hvala. Ja ću poslije naravno odgovarati, a sada čujte nekoliko riječi. To je to. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa. Možete li sekunde još ostati? Molim? Sekunde ostanete zbog slikanja sami. A, može gospodin. Stipo Mlinarić, i poslije izjava možete postavljati pitanja. Hvala lijepo. Vani smo pa mogu. Dobar dan. Dobrodošli ovdje u naš lijepi Vukovar. Gospođo. Ono što smo obećali smo izvršili i mislim da je to isto dobra poruka. Obećali smo da ćemo do kraja godine utemeljiti, odnosno stvoriti pretpostavke za utemeljenje svih podružnica u Hrvatskoj. Situacije u svom rodnom gradu, u gradu u kojem sam se borio 1991. a u kojem ćemo se boriti 2021. na izborima u 5. mjesecu za županiju,